U večerašnjem dnevniku donosimo. Primorsko-goranski župan Zlatko Komadina priredio je prijem za bivše predsjednike Albanije i Kosova, Alfreda Mojsijua i Fatmira Sejdiua, koji u Rijeci i Hrvatskoj borave na poziv prve albanske manjinske zastupnice u Hrvatskom saboru Emine Plekaj Pljaskaj. Na Medicinskom fakultetu u Rijeci za studente završnih godina po prvi puta se održava izuzetno korisna besplatna edukacija iz dva vrlo zahtjevna polja medicine, intervencijske radiologije i invazivne kardiologije. Također osigurano je 6 najsuvremenijih, visoko sofisticiranih simulatora ukupne vrijednosti preko 100.000 eura, na kojima će studenti vježbati intervencijske postupke. I do kraja dana na Kvarneru će se zadržati umjereno do pretežno vedro. Temperature zraka uvečer do 23, noć sa 20 stupnjeva. I u subotu nas očekuje pravi vedar ljetni dan. Temperature u laganom porastu kretat će se od jutarnjih 17 do najvećih dnevnih 26, uvečer do 23, a noć sa 19 stupnjeva. Pukat će slab južni i jugozapadni vjetar. Primorsko-goranski župan Zlatko Komadina priredio je prijem za bivše predsjednike Albanije i Kosova, Alfreda Mojsijua i Fatmira Sejdiua, koji u Rijeci Hrvatskoj borave na poziv prve albanske manjinske zastupnice u Hrvatskom saboru Emine Lekaj Predaskaj. To je njelo fjaljne djelovade na Zati Djeraj, na kuptime trajtimit, pakir šiptare na prefekturu Tuvaj. Iste riječi sam čuo i od gospodina Djeraj, kako se ovdje mi Albanci u Primorsko-Gorenskoj županiji tretirani. Ne šiptarët kemi, me kroatët kemi lidhje të hershme, lidhje historike, por njëkohësisht edhe vlerësojmë popullin kroat për kontributin e ka dhënë për historinë e kombit shqiptar. Mi sa hrvatskim narodom imamo jako dobre suradnje i pogotovo smo zahvalni za doprinos koji Republika Hrvatska daje za Albance. Bivši kosovski predsjednik Fatmir Sejdiu zahvalio je na podršci albanskom narodu na Kosovu. Nisam po prvi puta u vašem kraju, bio sam i ranije. I veoma sam srećan u vašu suradnju iz početka i tretiranju albanske zajednice ovdje, a isto tako i njihov doprinos za razvoj grada i za općenite razvoj u Republici Hrvatskoj. Neću se dugo zadržati u istoriju suradnje, pogotovo Albanaca sa Kosova, sa hrvatskim narodom, u veoma teškim godinama što smo i imali, ali uz jedno duboko zahvaljenje za vaš doprinos u tome, nećemo nikada to zaboraviti. To se zna i to je jedna dosta dobra osnovica za dalju suradnju i razvoj u svim granama. Mogu kazati da u vrijeme kad sam ja bio predsjednik Kosova, to je bilo veoma burno vrijeme održavanja razgovora sa Srbijom. Mi smo imali u veoma, veoma tesnu suradnju sa vašim zastupnicima, sa vašim predsjednikom Mesićem i ostalima. I njihova potpora je bila veliki doprinos da mi ubrzavamo naše korake. A pogotovo isto tako u kasnijim momentima nakon objavljivanja neovisnosti Kosova. Podsjetio je Sejdiu na činjenicu da je ta suradnja i doprinos Hrvatske bila za primjer svima ostalima. Jer bila je naša veoma teška situacija kako će reagirati ostale bivše jedinice Jugoslavije koja se raspašala. I vaš doprinos i raspoznanja, Johija, čuštvot, spoznavanje. Da, naše neovisnosti od prvi bio je primjer i za ostale. Mislim da smo u dobrim vremenima i da albanska zajednica koja je ovdje, ona je u svojoj težnji uvek, ne samo u smislu njegove, mislim, adaptivnosti ili usklađivanja njene interese, da bude dobar faktor zbližavanja među zajednicama, među albanskog naroda i sa Kosova i iz Albanije, a isto tako ja sam veoma dobro zadovoljan sa idejama i nekim novim ovako programima, projektima koje poduzima u tom odnosu.
U Primorsko-goranskoj županiji živi 2400 pripadnika albanske nacionalne manjine, koje čuvaju svoj jezik i kulturu i izuzetno su dobro uklopljeni u zajednicu. Predsjednici Albanije i Kosova u tim godinama 2010, ajmo reći prije i poslije toga, su složene godine bile, pogotovo za Kosovo, i dali su naravno svoj veliki doprinos i nezavisnosti Kosova, a rekao bih i održavanju odnosa s albanskom zajednicom u Hrvatskoj i u samoj Primorsko-goranskoj županiji. Po mom sudu mislim da se radi o jednom kvalitetnom odnosu između većinskog hrvatskog naroda i manjine, da albanska zajednica zapravo svoju kulturu i tradiciju poštiva i razvija, a je opet duboko integrirana u svakodnevni život i gospodarstvo i društveni život Primorsko-goranske županije. Mislim da je to naša tradicija tako, evo, i pokazuje. Na Medicinskom fakultetu u Rijeci za studente završnih godina po prvi puta se održava izuzetno korisna, besplatna edukacija iz dva vrlo zahtjevna polja medicine, intervencijske radiologije i invazivne kardiologije. Škola je namijenjena prvenstveno studentima završne godine medicine kako bismo ih upoznali sa intervencijskim procedurama, to su minimalno invazivni zahvati koji često mijenjaju kirurške zahvate, sa vrlo kompliciranim, ja bih rekao, instrumentarijem, potrebna je velika vještina, prema tome studenti dobiju teorijska znanja, ali imaju praktični rad na simulatorima. Takva zanimljiva i korisna suradnja od velike je koristi za Medicinski fakultet Sveučilišta u Rijeci. Meni se čini da je to prva ovakva škola za studente medicine kada su u pitanju kliničke discipline, znači prvi puta. Veliku zahvalu dugujem dakle kolegi Kuhelju, predstojniku kliničkog zavoda UKC-a Ljubljana, koji je osmislio ovu ideju i koji je zajedno sa mnom zapravo marljivo prikupljao sponzore, jer ovakav skup nije moguće organizirati bez njihove potpore. U svakom slučaju, velika prilika za studente medicine da upoznaju nešto novo, nešto s čim bi se možda u životu htjeli baviti. No kojem će dijelu studenata takva vrsta dodatne edukacije biti najkorisnija? Ja bih rekao onima koji su orijentirani prema radiologiji i prema kirurgiji. Iako u današnje vrijeme sve više kardiolozi, interna medicina pa i neurolozi koriste te metode, znači ja bih rekao svima onima koji su željni određenog izazova, dakle ne samo teorijskog rada, nego i praktičnog rada na bolesniku. A to je... Znači koji imaju takve afinitete, jel, koji imaju određenu manualnu spretnost, koji imaju određenu jednostavno spremnost da se upuste u takve zahvate. Naravno da su ti zahvati, osim što ste izloženi određenoj dozi zračenja, jel, koja je naravno u razumnim omjerima i pod kontrolom, moramo biti svjesni da je i određeni stres prisutan, jer to nisu zahvati koji su sasvim bezazleni. Slovenski kolege sa zadovoljstvom su prihvatili inicijativu Riječkog medicinskog fakulteta o zajedničkoj suradnji. Mi već godinama surađujemo puno sa Riječkim fakultetom i Riječkom radiologijom. Ja sam od lani više surađivao pošto sam tu kao gostujući profesor i moram reći da smo došli na tu ideju zajedničko da bi tu suradnju produbili i prije svega da bi motivirali studente i pokazali im šta je danas moguće sa tim minimalno invazivnim metodama. No ima li koliko razlike između rada studenata Riječkog medicinskog fakulteta i onih koji studiraju u Sloveniji? Šta mene veseli tu, ima puno entuzijasta, ima puno ljudi koji hoće naučiti više, koji će znati puno, a moram reći da ima i puno ljudi koji rade vrhunske zahvate, ne samo na Medicinskom fakultetu, nego i u KBC-u, tako da ja silno cijenim kolege iz Rijeke. Razmjena studenata, da li je između Rijeke i Ljubljane ili... Pa razmjene je sve više. Danas po tim Erasmus kursima je moguće otići isto u inostranstvo. Mi se trudimo to napraviti i za specijalizante i za liječnike, tako da ta suradnja postoji i mislim da će biti u buduće još samo bolje. Evo nekoliko riječi i o vremenu. Na Kvarneru danas prevladava umjereno do pretežno vedro vrijeme. U 13 sati temperature zraka iznosile su u Rijeci 24, Crikvenici, Malinskoj, Senju, Rabu i Malom Lošinju 25 stupnjeva Celzijusa. Tlak zraka 1012 hektopaskala, vlažnost 45%, puše slab južni vjetar. I do kraja dana na Kvarneru će se zadržati umjereno do pretežno vedro. Temperature zraka uvečer do 23, noć do 20 stupnjeva. I u subotu nas očekuje pravi vedar ljetni dan. Temperature u lagano porastu,
Kretat će se od jutarnjih 17 do najviših dnevnih 26, uvečer do 23, noć sa 19 stupnjeva. Puhaće slab južni i jugozapadni vjetar. Bez promjene i u nedjelju, posvuda na Kvarneru umjereno do pretežno vedro, temperature zraka od 18 do najviših dnevnih 24 stupnja.